Dobar dan, drage Vinkovčanke i Vinkovčani. Dobrodošli na zajednički kongres Kuda Šumari i Kuda Sedam Kaštela. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas vas vodim na Dan grada Vinkovaca. I evo, pošto sviram tamburu ovdje u Kudu Šumari u Vinkovcima, pokazat ću vam kako to otprilike izgleda. Šumari se nalaze u samom centru Vinkovaca, kao što vidite ovdje je crkva, ovdje je šumarski dom. Tu počinje susret tamburaša u 16 sati. Nakon toga idemo do gradske vijećnice, gdje pripremamo stolice, nakon toga oblačenje i idemo na nastup koji je u 18 sati. Ostanite u videu. Bina i stolice su spremne, idemo na oblačenje i 18 sati nastup. Vidimo se. Imali smo instrumente, sve je spremno, tonska proba je obavljena i evo ga, za 10 minuta kreće nastup. Program je Slavonija 1, Slavonija 2, Međimurje i Bunjevci. Evo, pogledajte malo sad kako to izgleda. Izveli smo prvu koreografiju, to je bila Slavonija 3, čekamo da završe solisti, onda krećemo sa Međimurjem i nakon Međimurja Bunjevci. Uživajte malo u programu. Znam li pita, još te mogu.